Dragi sudionici i organizatori prvog virtualnog Heroic Policy Meetupa na temu Herojski protiv raka, čestitam vam na uspješnoj organizaciji današnjeg događanja koji će, vjerujem, dati dodatni zamah prevenciji i ranom otkrivanju zloćudnih bolesti. To je najbolji način očuvanja našeg zdravlja. Mislim da je izuzetno važno razumjeti utjecaj tjelesne aktivnosti na zdravlje i promicati fizičku aktivnost i tijekom liječenja od raka. Sport i fizička aktivnost igraju presudnu ulogu u našem zdravlju i dobrobiti. Nedovoljna pak tjelesna aktivnost, kažu, vodeći je čimbenik rizika za nekoliko nezaraznih bolesti, poput kardiovaskularnih, dijabetesa, raka, a identificirana je kao 4. čimbenik rizika za globalnu smrtnost. Prema posljednjoj studiji koju je objavilo Međunarodno udruženje za sport i kulturu, pokazano je da države članice Europske unije troše 80,4 milijarde eura svake godine na liječenje bolesti uzrokovanih nedostatkom tjelovježbe. Ti će se troškovi povećati na još više razine u budućnosti ako Evropljani ne budu više vježbali. Tjelesna aktivnost tijelu pruža otpornost, štiteći od potencijalnih posljedica stresnih događaja i sprečavajući mnoge kronične i stresne poremećaje i bolesti. To je osobito važno u kontekstu pandemije COVID-19 i mogućih budućih globalnih prijetnji zdravlju. U listopadu sam u Slavonskom Brodu organizirala prvu u nizu konferencija Fight and Win, koje tijekom svog mandata u Europskom parlamentu planiram organizirati diljem Hrvatske. Nastojat ćemo okupiti medicinske stručnjake i udruge koji djeluju u području borbe protiv raka te pojedince iz političkog života koji sudjeluju u oblikovanju politika. Naš je cilj jasan. Želimo detektirati izazove i poduzeti korake za njihovo rješavanje, ali jednako tako i aktivno promovirati svijest o raku, potičući prevenciju i odgovoran pristup vlastitom zdravlju. Aktivna sam članica MEG grupe The Maps Against Cancer, skupine zastupnika Europskog parlamenta koja je osnovana 2005. godine i koja radi na poboljšanju kontrole i prevencije raka u Europi, vjerujući da europska suradnja dodaje vrijednost aktivnostima država članica. Europska pučka stranka promiče borbu protiv raka na razini Europske unije svojom kampanjom EU Can Beat Cancer. Na razini Europske unije rak je prepoznat kao jedan od gorućih zdravstvenih problema. On je jedan od glavnih prioriteta Europske komisije na području zdravstva. Javno savjetovanje o strategiji Europe's Beating Cancer završeno je u svibnju ove godine, te početkom sljedeće godine očekujemo prezentaciju strategije i akcijskog plana za borbu protiv raka. Hrvatskom saboru Vlada Republike Hrvatske 3. prosinca uputila prijedlog nacionalnog strateškog okvira protiv raka do 2030. godine. Njome se želi unaprijediti sveobuhvatno praćenje, prevencija i liječenje malignih bolesti. Vjerujem da će ovaj dokument pridonijeti pozitivnim iskoracima na području liječenja malignih bolesti i time osigurati dulji i kvalitetniji život onkoloških pacijenata. Pozivam vas, nastavite i dalje promicati svijest o raku ovim hvalevrijednim projektom, jer vi ste pravi heroji.